Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije U korak s prirodom. Po novome, posjetitelji Kopačkoga rita plovidbu u ovim brojnim kanalima moći će doživjeti na sasvim novi način u potpunome miru i tišini, zahvaljujući novome brodu koji koristi zelenu energiju. Danas vas upoznajemo sa sasvim novim primjerkom labuđe vrste. Postojeća flota turističkih brodova u Kopačkom ritu proširena je najmodernijim. Labud je poseban po svojoj konstrukciji, ali i ekološkom pogonu, o čemu danas razgovaramo sa ravnateljem javne ustanove Park prirode Kopački rit, gospodinom Damirom Opačićem. Dobro vam došli, gospodin Opačić. Dobro vi došli nama, pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Nalazimo se na primjerku koji je najnoviji u Kopačkom ritu i na kojeg ste ujedno i najponosniji, s dobrim razlogom, jer ste ovdje da čuvate prirodu, a s ovim brodom to radite na najbolji mogući način. Naravno, ovo je najnoviji primjerak naše flote koji je eto prije nekoliko dana došao u Kopački rit. Prije dva dana je ispušten u vodu. Naime, mi već imamo jednu eko brodicu koja naši posjetitelji vozi na elektropogon, znači na bešumani tih pogon, međutim ona je hibrid, ona baterije puni agregatom na dizel, međutim ovo je sasvim druga priča, obzirom da ovaj brod ima solare i on se napaja baterije isključivo obnovljivim izvorom iz sunca. Prema tome, mislim da će uspjet prema tehničkoj dokumentaciji čak za 12 sati za jedan normalan sunčan dan skupiti energije za 12 sati vožnje. Znači bez ikakvog koštanja, bez korištenja fosilnih goriva, naravno tu još je efekat manjeg uznemiravanja prirode, bešumna plovidba, a osim toga naši posjetitelji će moći uživati osim u dobrom pogledu na pejzaže Kopačkog rita, na njegove vrste, moći će uživati u zvukovima prirode. Ovaj brod će tek doživjeti svoje prvo, sad jeste porinut, ali prvu plovidbu tek na dan Dunava, zar ne? Naravno, mi planiramo za dan Dunava 29. lipnja napraviti svečano porinuće, krštenje broda, imat ćemo brojne uzvanike ovdje, također će u tijeku biti konferencija Denju parkova, naredni dan festival Denju parkova, znači asocijacija zaštićenih područja duž Dunava, čiji smo mi dugogodišnji član, znači 15 zaštićenih područja iz 8 zemalja duž našeg lijepog Dunava i kućete prikladnije prilike nego dan Dunava. Zapravo je ovo svojevrsna nova era u upravljanju i ponude usluga Kopačkoga rita. Nešto slično već imate u kontekstu brodova koji su tu pored nas usidreni, to su ti hibridi koje se spominjali, ovo je čista ekološka energija. Naravno, jedan je, kao što sam već spomenuo, brod Vidra koji ima pogon na elektromotore, ali punjenje dizel agregatom. Treći je Liska koja ima isključivo dizel agregat. Mi planiramo kroz projekte Europske unije 6C2 prirodna baština izgraditi ovdje i pristanište za naše brodove. Isto tako kroz taj projekat još jedna ovakva brodica poput Labuda i tri čamca također na elektropogone sa solarima za po 12 posjetitelja kapaciteta. Prema tome idemo, tada ćemo Lisku izložiti kao one stare parne lokomotive i pokazat ćemo kako se to nekad radilo. Ona će biti stvar povijesti, a isključiva flota će biti samo na elektropogon i na solare. Želja je da kako postići potpunu prirodnu ravnotežu i svesti zagađenje na najmanju moguću razinu, a s ovim brodom izgrađenim u potpunosti u Hrvatskoj to je moguće. Gdje je izgrađen brod? Brod je izgrađen u Bedekovčini, firma Metalac ga je radila i evo mi smo pratili naravno izgradnju, također i projekat, dijelo hrvatskog znanja, projektant Nikola Brnadić je radio projekat. Brod, treba reći, je financiran 80% od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i 20% od UNDP-a, odnosno projekta Parks. Koliko ste vi mogli utjecati na konačan oblik i izgled i broj putnika, odnosno evo, članova posade, koliko će to biti? Pa apsolutno projekat je rađen po našem projektnom zadatku. Znači mi smo projektantu dali kapacitet broda obzirom na kanale, na mogućnost plovidbe, ono što nam rit omogućava. Znači to nije mogao biti brod za 150 posjetitelja, nego maksimalno za 60. Mi smo dali uvjete
uvjete gaza, obzirom na uvjete plovnosti i naravno ove tehničke uvjete da mora biti na elektropogon sa solarima. Naravno, naši dizajneri su dali izgled. Isto tako vidite da je naš logo na ovom pramčanom dijelu i s jedne i s druge strane. Tako da smo mi apsolutno utjecali i na izgled i na tehničke karakteristike. Znači od 29. će se putnici na ovaj brod ukrcavati. Možda da im damo jedan predukus onog što ih očekuje. Koliko traje vožnja i koliko diktira sam rit relaciju? Pa vožnja traje uobičajeno brodicama sat vremena. Naravno da rit diktira, u povoljnim hidrološkim uvjetima brod ide kanalom Čonakut, u manje povoljnim novim kanalom, međutim još nije se dogodila situacija da on ne može ploviti, pa prema tome nadamo se da i neće, da će hidrološke prilike uvijek biti takve da možemo u svako vrijeme primiti naše posjetitelje. Naravno, izuzev zimi, kada ove vodene površine su okovane sa otprilike 30 cm leda, tada nije moguće ploviti brodicama, ali tada imamo druge varijante kopnenog obilaska, zato nam služi i naš vlakić Pužić koji je ustakljen, ozvučen, tako da možemo primiti naše posjetitelje i pokazati im ljepotu Kopačkog rita i u zimskim mjesecima. Naravno, dok plovidba traje, putnike kroz ovaj okoliš jedinstven na našem području, ali i u regiji, vode stručni vodiči. Naravno, svi naši programi koje imamo, uključujući eko brodice, isto tako i ponude sa čamcima, kanuima, je uvijek uz pratnju djelatnika Parka prirode Kopački rit. Obzirom da mi smatramo da posjećivanje nije samo izvor prihoda za opstojnost javne ustanove, nego da edukacijom naših posjetitelja o važnosti ovakovih područja, o važnosti sačuvanja biološke raznolikosti je najbolja mjera zaštite prirode, osobito za najmlađe naraštaje. Jer ako njih osvijestimo, naučimo što znači očuvanje biološke raznolikosti i očuvanje prirode, oni će danas sutra biti inženjeri, doktori, advokati i oni će u svom što rade uvijek biti svjesni važnosti te zaštite i naravno da će prolaziti kroz svoje djelovanje i mislim da je to jedan od najučinkovitijih načina štićenja prirode. Koliko mladih novih naraštaja upravo dolazi u Kopački rit osvijestiti se o važnosti očuvanja prirode u njenom što izvornijem obliku? Pa nama su zapravo najčešći posjetioci upravo đačke ekskurzije i to je nama poželjno upravo iz ovih razloga koji sam vam naveo. Međutim, imamo osobito u ovim mjesecima 7. i 8. Što je nama podsezona, imamo puno pojedinaca, naravno tu bude i odraslih i djece, ali u ovom periodu dok traje školska godina, znači 4., 5., 6. i kasnije opet 9. i 10. imamo najviše upravo đačkih ekskurzija. Nama sad s desne strane zapravo priprema se upravo jedan brod za isplovljavanje. Ti će ljudi uživati narednih sat vremena, jel? Naravno, to je brod Liska. To je taj brod koji ima još uvijek dizel pogon i koji će, nadam se, kroz par godina kad izgradimo još jedan ovakav otići u povijest. Rekonstrukcija pristaništa je u tijeku? Rekonstrukcija pristaništa je aplicirana, zapravo izgradnja pristaništa na 6C2, odnosno prirodnu baštinu. Vrijednost projekta je negdje oko 11 milijuna kuna i treba ovih dana biti odobreni, potpisani ugovori. Kroz taj projekat ćemo mi izgraditi jedan ponton, urediti jedan servisni objekat za opremu i to sve što jedno pristanište treba i naravno dobiti još jedan ovakav brod kao labud i tri čamca koja sam već spominjao na elektropogon. Dakle, EU fondovi vrlo važan izvor kojeg ste i vi prepoznali i vaši djelatnici, ne samo da ih vidimo u održavanju parka, kako vode turiste i slično, nego jedan dio u uredima marljivo izrađuje dokumentaciju za prijavu na EU fondove. Da, taj dio je i u proteklih nekoliko godina odradio veliki posao, obzirom da je ustanova uložila u posjetiteljsku infrastrukturu oko 25 milijuna kuna. Da sad ne spominjem izvore, uglavnom NIP, Svjetska banka, Ministarstvo turizma, najviše Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, UNDP, Parks projekt, 3IPE i tako dalje i tako dalje. Kažu za vas da ste ravnatelj ove ustanove sa vizijom. Gdje vi vidite park za koju godinu? Sad ste na polovini drugoga mandata.
Sad sam na početku drugoga mandata koji je počeo negdje u travnju mjesecu ove godine. Dakle, osim projekta izgradnje pristaništa, tu je i projekat obnove, rekonstrukcije dvoraca Tikveš i naravno njihovog opremanja. Isto je namjena isključivo za posjetitelje. On je vrijedan 53 milijuna kuna. On treba zajedno sa pristaništem biti odobren. Tu je projekat Natura Vita, gdje će se raditi sa strane parka sa Hrvatskim vodama višegodišnji monitorinzi, istraživanja, rezultat će biti studija revitalizacije poplavnog područja, znači jedan dokument koji će nam dati neke mjere što u budućnosti trebamo poduzimati da Rit sačuvamo onakvim kakvi je, njegove temeljne funkcije i naravno biološku raznolikost. Naravno tu su i neki drugi manji projekti poput Denju parkova, Interreg i to. I imat ćemo pune ruke posla da u narednih nekoliko godina provedemo sve te projekte. Naravno, mi se spremamo i za buduća proračunska razdoblja, tako da već imamo projektne ideje za proračunsko razdoblje od 2021. do 2028. Zaboravio sam reći da nas čeka i izrada plana upravljanja Natura područjima. Osim Parka prirode Kopački rit, dobit ćemo na upravljanje i područje iznad sjevernog parka, uključujući i Banovo brdo, znači kompletno natura područje u Baranji. S tim da ćemo morati izraditi plan upravljanja i taj plan upravljanja za natura područja će ujedno biti plan upravljanja Parka prirode Kopački rit za narednih 10 godina. Plan upravljanja treba biti gotov 2021. Što morate više biti na svojoj poziciji? Ljubitelj prirode, poznavatelj prirode po vokaciji, po profesiji ili menadžer? Mislim da je potrebno jedno i drugo i treće. Dakle, definitivno treba biti menadžer, obzirom da morate upravljati resursima, ljudima, da trebate provoditi javne nabave, voditi računa o financijskoj opstojnosti ustanove, ali isto tako morate imati fluent prema prirodi, osjećaj prema prirodi i znati napraviti neku mjeru između biti park prirode je prostor gdje se čuva priroda, ali se i koristi. Znači morate naći neku zlatnu sredinu kako koristiti prirodu, jer čovjeku je priroda potrebna, moraju koristiti, ali morate naći način kako to i sačuvati za buduće naraštaje. Posjetitelji Kopačkog rita ovih dana, što će zateći u samom ritu? U kojoj fazi su flora i fauna, evo taj životinski svijet, možda u par rečenica da ih pripremamo za ono što ih može dočekati? Dakle, Rit ima svoje specifičnosti, temeljni fenomen redovito plavljenje vodama Drave, a posebice Dunava. Trenutno je vodostaj izuzetno nizak, što je uobičajeno za ljetne mjesece. Ove godine su nam izostale veće vode koje su uobičajene negdje od 3. mjeseca do kraja svibnja, početka lipnja. Međutim, događa se da voda dođe u jesen, to zaista ne možemo predvidjeti, to ovisi o klimi i o Bože volji, prema tome, iako su te poplave u jesen rijeđe, uobičajene su u proljeće, znači svjedoci smo sve češćih amplituda, odnosno sve češćih ekstrema, izuzetno sušnih razdoblja, razdoblja sa izuzetno velikim vodama kao što je bilo primjerice 2013. Tako da, evo, taj ciklus je zaista teško predvidjeti, ali ja vjerujem da on ima da je on ipak još uvijek u ravnoteži i da će se taj ciklus nastaviti na dobrobit raznolikosti u Ritu. Da. Ljudi to prepoznaju, govore o tome i broj posjetitelja izuzetno dobar, se očekuje i ove godine, pa čak i dosizanje prošlogodišnjih rezultata od 40.000 dolazaka, ako dobro govorimo. Da, prošlogodišnji rezultati su zapravo, prošla godina je bila rekordna po posjećivanju u parku. Bilo je negdje blizu 40.000 posjetitelja, sukladno tome i prihod koji nam je potreban upravo za projektne ideje, za apliciranje novih projekata, ali isto tako i za održavanje ove infrastrukture koje smo na našu sreću napravili proteklih nekoliko godina. Tako da se nadamo da će ova godina je negdje na razini prošle godine, znači prošle rekordne godine. Mi se nadamo da će narednih godina, obzirom na ovo sve što radimo, na nove programe, kroz ove projekte što ćemo raditi, na novu infrastrukturu, na novu opremu, da ćemo biti prepoznati od posjetitelja i da ćemo imati još veći broj posjetitelja koje smo naravno spremni primiti. A iste te posjetitelje pozivamo da pozorno prate sve što se događa u Kopačkom ridu, jer iako danas sjedimo na Labudu, to je brod potpuno
potpuno na obnovljivi izvor energije. U skoro vrijeme će se na sličan izvor moći voziti čamcima. To točno? Naravno, kao što sam spominjao, već na 6C2 ide još jedan brod poput Labuda i 3 čamca na elektropogon sa solarima koji će biti kapacitet svaki 12 osoba. Jesu li to ovi čamci pored nas? Ovi su sad čamci na benzinske motore. Za sad s njima vodimo posjetitelje, ali upravo iz razloga da ti posjetitelji više uživaju zvukovima, a i da mi manje ometamo prirodu posjetom u srce rezervata. Upravo su to razlozi zašto idemo na elektropogon. Kako ćete obilježiti Dan Dunava za one koji misle toga dana doći u Rid? Dan Dunava obilježavamo već svečanim porinućem Labuda, krštenjem Labuda, a već sam spominjao da je u tijeku i festival, odnosno konferencija Denju Parkova u Kopačkom ritu. 30. je festival. Te dane, a i subota, ćemo imati promotivnu akciju za sve naše posjetitelje po cijeni od ovih programa sa brodicama po cijeni od 35 kuna. I za one koji dolaze u ostatku godine, cijena ulaznica i što je sve uključeno u nju? Osnovna cijena ulaznice je 10 kuna. Znači, ona podrazumijeva šetnicu, multimedijalnu dvoranu, gledanje filmića. Znači, bez naših vodiča, bez korištenja jednog programa. Međutim, imamo mnogobrojne programe u našem cjeniku. Jedan od najatraktivnijih je upravo vožnja ekobrodicama koja uključuje vodiča i sve ono što uključuje osnovna ulaznica. Drugi, možda po meni najatraktivniji program je posjeta zoo rezervatu s malim čamcima, međutim to je za pojedince. Imamo kanuing, imamo programe koje uključuju i naš vlakić. Znači, naši posjetitelji se mogu informirati na našoj web stranici gdje imamo i cjenik i ono što sve ti programi uključuju kao i sve ostale mogućnosti koje nudi park i njegova okolica. Od noviteta izdvajate i mogućnost rezervacije i prijave dolaska putem posebne web aplikacije. Da, već spomenuti projekat UNDP-a, Parks, koji nam je i financirao projektnu dokumentaciju 20% izgradnje Labuda, kao i elektrifikaciju, dovodimo naime i struju na pristanište, da možemo izbaciti agregat iz vidra i puniti ga kao mobitel njegove baterije, znači potpuno bez korištenja fosilnih goriva, su izradile za sve parkove prirode posebne aplikacije, znači web prodaja preko weba. Dio naših programa ćemo staviti na taj način, mogućnost prodaje. Znači, tu je i e-ticketing sustav, blagajni, dlanovnika, tako naravno i novi računovodstveni program Libusoft, koji dobijaju sve javne ustanove. Upravo krajem ovog mjeseca ćemo početi sa tim programima koji će znatno olakšati prijem posjetitelja, mogućnost kupnje karte, štampanje ulaznica i mnoge druge pogodnosti koje još bolje poznaju ljudi koji se bave računovodstvom i obradom takvih podataka. I za sam kraj samo još komentar na ovu primjenu interneta u marketingu i vidljivosti nečega na svjetskoj razini. Odakle vam se stižu najdalji gosti u RIT? Pa imamo prosječno 20% stranaca godišnje, stranih posjetitelja. Najčešće su posjetitelji iz nama okolnih zemalja, međutim ima primjera posjeta iz najegzotičnijih zemalja. Naravno, još uvijek nisu brojni, ali praktički možemo reći da ih ima iz cijelog svijeta. Da. I oni će biti dobri ambasadori Kopačkog rita na svom području. Naravno, dobra usluga, lijep doživljaj su najbolja reklama za druge posjetitelje. Gospodine Opačiću, hvala vam lijepa. Vidimo se na Porinuću, onda i službenom ovoga broda Labud, a naše gledatelje pozivamo da se uvjeri sami ovo što su čuli. Hvala vam lijepo. Gledaj moje ruke. Gledaj san. Primakni svoje tijelo. Toplo je. Gledaj moje oči. Gledaj sjaj. Sjaj u tami. HEP. Više od struje. Na
temelju svih ovih informacija čuli ste poštovani na koji način i što sve nudi Kopački rit. Na vama je da dođete to provjeriti i prođete sa ovim ljubaznim djelatnicima u korak s prirodom kroz ovu prirodu. Hvala, do sljedećeg susreta, svako dobro.